Još jednom lijepi pozdrav, poštovani gledatelji. Manje od 5 minuta do nastavka ovog dvoboja za treće mjesto između Belgije i Engleske. Ali prije nego se vratimo u Sankt Peterburg, idemo mi ponovno do Moskve. Jedna zanimljiva, vjerujem, priča o jednom izuzetno važnom segmentu ruskog glavnog grada. Otvoren 1935. Moskovski metro jedan je od najznačajnijih na svijetu. Proteže se kroz 350 km, a uključuje 207 stanica. Za vrijeme svjetskog prvenstva prevest će oko 3,5 milijuna ljudi. U glavnom su gradu Rusije dva stadiona i službena FIFA-ina navijačka zona. Metro i ljudi koji rade u njemu jedni su od ključnih dijelova u organizaciji svjetskog prvenstva. Moje ime je Oleg Koval. Ja sam vozač moskovskog metroa. Radim na crvenoj Sokolničeskaja liniji. Naš je metro vjerojatno najbolji na svijetu. Postoje stanice koje izgledaju kao da ste u muzeju. Mnogo ljudi dolazi ovdje samo zbog fotografiranja. Osobito volim starije stanice, one su predivne. Za vrijeme prvenstva metro je prepun navijača. Sretan sam što je moja zemlja domaćin tako velikog događaja kao što je svjetsko prvenstvo. Sjajno je vidjeti ljude iz drugih zemalja, navijače koji vole nogomet poput nas. Vlakovi su uređeni tematski u skladu sa svjetskim prvenstvom, a metro stanice imaju svoje originalne skulpture i druga umjetnička djela. Neke donose sreću, možda i nogometašima, no to nije jedina poveznica sa svjetskim prvenstvom. Moskovski je metro pokrenuo svoje nogometno prvenstvo. Mi imamo svoju momčad u odjeljku broj 18, a svaki ima svoju vlastitu. Momčadi se sastoje od vozača, asistenata, servisera i tehničara. Kada treba zabiti gol, svi se ujedinimo. To je za mene nogomet. Počeo sam igrati prije 3 godine. Postao sam dio zajednice. Nogomet je veliki dio mog života. Za mene je to veća čast života, možda kazati. To je strast koja me prati cijeloga života. Uzbudljiv je i nepredvidljiv. A svaki naš turnir je simbol borbe. Život je borba, pa i tu postoji poveznica. Za nas je postalo nemoguće živjeti bez nogometa. A u ovom trenutku po satu u našem studiju točno 24 sata do početka finala svjetskog nogometnog prvenstva u Rusiji, do te utakmice koju stvarno ne možemo dočekati, do nastupa Hrvatske u finalu, do utakmice Hrvatska-Francuska. Ali o tom potom. Idemo mi sada u Sankt Peterburg da riješimo to prvo pitanje, da vidimo tko će biti treće plasirani, a tko četvrto.